Poštovani gledatelji, dobra večer. Publika od njega ne očekuje ništa drugo osim savršenstva. Mnogi će reći da ga krasi jedinstven vokal, a uz njegov sjaj u tami i stranca u noći zaljubljivale su se generacije i generacije. Čast mi je zadovoljstvo u studiju pozdraviti višestrukog dobitnika Porina, sjajnog pjevača i vrhunskog glazbenika Massima Savića. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo Massimo, kao što sam rekao, u veljači davne 83. otpivali ste sjaj u tami. Evo ni nakon 36 godina taj sjaj ne blijedi. Što je tajna? Pa, neke formule nema, ali ja mislim da taj, ako govorimo o sjaju koji ne blijedi, događa se to da ja i dalje snimam, ja i dalje non stop izdajem nove kompozicije. Dakle, ja nisam neko ko se pojavljuje i highlight koncerta su isključivo stare kompozicije, jer jedino to ljudi i znaju. Ja imam vrlo nove hitove, vrlo svježe stvari. Tako da ja mislim da je ta svježina ono što me održava stalno na sceni. I ta jedna želja za učenjem, za upoznavanjem raznih tehnika. Nije bilo lako sa analognog snimanja preći na digitalno snimanje. Suradnja sa ton majstorima koji te kako poznaju kompjutera. Ti ne smiješ ispasti idiot. Ne? Moraš neke stvari znati. Drago mi je da vidim ovaj spot. Ovo je spot, zaista. Ovo je radio Vlado Božičević i sjećam se, to je bio naš drugi ulazak u Hrvatsku radioteleviziju. Prvi ulazak je bio na emisiji Zdravo mladi. I u toj emisiji sam ja Zrinka Tutića upoznao. Ne? Tada našeg Davida Bowie-a, plavog. Ne? I onda je Mitrović Milan pokojni me zvao. Da li bi htjeli doći da Hrvatska televizija napravi spot, jer nekad se isključivo tako radilo. Nije bilo privatnih timova koji rade spotove. Ako je Hrvatska televizija odlučila da ta pjesma ima neku prođu, da nešto tu ima dobroga, onda bi te pozvali pa bi ti pomogli time da bi ti napravili spot. Pa bi se to vrtilo u razne. Danas sasvim druga vremena. Digitalne platforme, YouTube. Međutim, ova pjesma je zaista antologijska. Na svakom koncertu se izvodi, ljudi još uvijek i mlađe i starije generacije obožavaju. Jednom ste rekli da je glazba za vas velika magija i da ste privilegirani zbog tog dara. Što je to u glazbi tako specifično u odnosu na druge vrste umjetnosti? Aha, da. Mnogi su pisci govorili o glazbi. I mnogi su došli do zaključka da je glazba nekako najbliža božanstvu, u smislu božanstva umjetnosti. Ne? Zato je glazba nešto što niti vidiš, niti možeš dotaknuti. Niti glazba ima specifičnu težinu. Ja stalno napominjem ljudima, ploče ili ti CD-i, to nije glazba. To je samo sredstvo putem kojeg glazba putuje. Glazba, to su mikrodetonacije u zraku koje onda nešto čine našim emocijama. I to jako. Dakle, glazba je emotivna pismenost. Dakle, kako emocije opisati, najlakše je opisati ih glazbom. Poznato je da svaku notu, svaki trzaj gitare, oni koji su bili na vašim koncertima, zapravo duboko, strastveno proživljavate. Koliko zapravo emocija, adrenalina, jedan takav koncert, vi zaista imate tu interpretaciju koja je onako, da ne kažem, dramatična. Ja se stalno vrtim između 74 i 76 kilograma. Prije koncerta imam 76 kilograma, nakon koncerta imam 74 i 300, recimo. Dakle, oko 2 kilograma po svakom koncertu ja izgubim. To je za mene normalno. Ja se puno krećem na bini. Ja sjednem možda kada zapijam, ali dok ne pjevam, ja plešem sa mojim bendom. Ja volim komunicirati sa mojim glazbenicima, jer ja jesam glazbenik prije svega. Ja nisam neko ko ima prateći bend. Ja imam velike glazbene umjetnike i stručnjake koje ja zamolim bili oni radili sa mnom. I onda sam presretan kada pristanu raditi sa mnom. Ali komuniciramo na nivou ne pjevač i njegova pratnja, nego na nivou glazbenika koji isto vrijede.
I ne znam, možda me i to naučilo svakome reći dobar dan. Od porte do vas. Lijepa riječ, znate, često zna otvoriti vrata. I ne samo to, nego zapravo veličina velikog umjetnika je ta neka vrsta i poniznosti prema svome daru i cijeljenje drugih. Moraš biti ponizan, ti moraš biti svjestan koliko ne znaš. Kako da ja usporedim svoje znanje sa znanjem koje je, recimo, akumulirao jedan, nažalost, spokojni Arsen Dedić. Ja sam pored Arsena mogao samo sjediti, slušati i osjećati se blagoslovljeno jer dijelim prostor s takvim jednim velikanom. To su ljudi druge generacije, iz druge planete. Kod Arsena ne dolaziš po neki CD koji ti on snimio negdje ili po kazeticu. Arsen ti daje partituru, pa se ti kolega snađi. Ne? I ja te partiture čuvam kao oko u glavi. Ne, imam nekoliko tih partitura, dakle te originalne pjesme koje je Arsen pisao za mene. I te partiture su, kad ih otvorite, to su umjetnička djela. Jer Arsen ne samo da je crtao note, pisao note, nego je stavljao i crteže, neka zapažanja su tu pored neki. Sam Arsenov potpis je bio umjetnost per se. Međutim, osim što ste vrhunski vokal, vi ste i vrhunski gitarist. To se zna da na svojim pločama, u svojim pjesmama vi zapravo svirate te dionice i uvijek stremite savršenstvu, gotovo perfekcionizmu. Dogodi li se nekad da ste nezadovoljni? Kako onda recimo to hendlate na stage-u, na koncertu, ako zapravo neki to ne izađe onako kako ste sanjali i mislili da treba? Ja već dugo nisam nezadovoljan kad izlazim iz studija. Kao mlađi sam si to dopuštao. Recimo, nisam skroz zadovoljan, ali gotovo je snimanje, samo da što prije odem doma da izađem iz studija jer sam već umoran. Već odavno to ne radim. Nema kompromisa, nema više mjesta u mom životu za kompromis. Ja moram biti apsolutno zadovoljan snimljenim, učinjenim, odsviranim. Jer ako sam ja zadovoljan i ako ja apsolutno i 100% stanem iza toga, onda će i publika stati iza toga. Znate, publika ne može opisati što se njima tu ne dopada, ali i tekako osjete ako niste za svoju vlastitu pjesmu tu do kraja. Gitara je nešto s čime sam ja počeo. Ja vrlo često za sebe kažem da sam više gitarista nego što sam pjevač. Jer na gitari sam morao strašno puno raditi. I dan danas moram raditi. Ja svakodnevno moram bar par sati svirati gitaru da mi ne omekšaju prsti, da su prsti uvijek u gibljivosti. Meni ovo mora biti kao kamen tvrdo, jer inače bi imao oštećenja dok sviram gitaru. A glas mi je dat. Glas sam dobio nezasluženo. To mi je od Boga, to mi je od univerzuma. Jednostavno poklonjeno. Ne moram pretjerano na njemu ni raditi, niti ga moram nešto jako čuvati. Znate, ima ono, pjevači ne smiju jako hladno, jako vruće, ne smije se ovo, ne smije se ta frizirana pića, ne smiješ. Ma kakav ja to sve radim bez ikakvih problema. Glas me vrlo rijetko ostavlja na cjedilu, ali jasno, u ovih, ajmo reći, skoro 40 godina bavljenja profesionalnom glazbom, tri puta mi se dogodilo da sam izgubio glas, a onda je odlazak profesorici večerina i onda nastojimo to izliječiti. Uvijek se to nekako zaliječi. Predlažem da sada bacimo pogled na jedan CV, onako smo mi malo posložili. Neke ljude koje ste i nabrojali kao bitne u vašoj karijeri smo i upitali da komentiraju lik i dijelo, pa ćemo nastaviti razgovor. Strah. Bijela čudom sunce mene zavole.
Blade Runner i ja smo se upoznali prije točno 33 godine. On je iz te divljine rockerske svoje morao doći i pokleknuti, jer je Siniša Škarica, glavni urednik, mene uvjerio, ekskluzivnog autora, tada je udat. I kako smo se nekako upoznali, zaista sam vidio da je to jako posebno. U svim oblicima pjevač, a i čovjek. Odmah je dobio nagradu na Mesamu za zadnja noć za interpretaciju. Sljedeće godine smo na Jugoviziji sa Samo jedan dan bili drugi i tako smo otišli u album Stranac u noći. Nakon toga još pet albuma. Ti si moja benzina, hajde da se volimo, jer meni treba kerozina, budi moje gorivo. A noćas, ako sluša, nek čuje Bog u pjesmi koju pjeva moj samo njoj. A Porina dobiva Massimo Savić! Ja znam zašto te osjećam, jer nitko drugi nije dao ono što si ti za me. Taj smisao, tu rampu koju on prebacuje u transferu emocije i energije, je sve ono što fali ovima iz reality showa. Taj alkemijski moment je kod njega poseban. Si godine za nekim mucem izgubila glavu. Ne ljutiš se tata ako večeras ostanem s njim. Iz jednog pogleda ja to znajem sve zbog jednog dobira. Smo se znali sretno po koncertima nekim. Prvi put smo se upoznali 95. na jednom koncertu Dine Dvornika gdje sam ja svirao sa svojim klavirima kao klavijaturista. I već smo onda, nakon 95. već 2011. smo ostvarili tu i studijsku suradnju. Počelo je pjesma Iz jednog pogleda. To su u stvari najvažnije od jedno 12-13 pjesama koje smo do sada napravili. Iz jednog pogleda suze nam stale na put. To su pjesme koje su i dobacile komercijalno jako daleko. Ovo je najbolja gitara na svijetu po sadašnjem. Možda ljudi to neki znaju, on je izuzetan gitarista koji ima taj jedan pristup aranžerski i jedan opičen, da tako kažem, ovoga pristup, gdje on tu gitaru koristi kao, ti ne znaš je li to synthesizer, je li to flauta, ili neki, to su neki efekti, neke zmije, nekakvi, u stvari, stvarno ima taj dar da donese aranžmanu nešto što ne bi nijedan gitarista virtuoz donese. God bi snimali u studiju pjesmu, on doslovno pogine za svaki ton. S druge strane, veliki profesionalac koji se uvijek pripremi i mi kad dođemo, danas snimamo vokal danas. On dođe, on si zapamti tekst, otpjeva dva ili tri take-a i to je to. Od uvijek si dio mene i za uvijek znaj to. Evo, Massimo, vidjeli smo dva vrhunska glazbenika. Svaki imao svoje mjesto u određenom periodu vaše karijere. Kakve su to bile suradnje sa gospodinom Tutićem i Pegije Martinjakom? Zrinko je prvenstveno dobra osoba.
dobar čovjek. Čovjek koga kroz život nosi emocija, a ne kalkulacija. I samim time je moj brat. Zrinko je netko od koga sam jako, ali i jako puno naučio. Meni je samo žao što u mladosti nisam imao dovoljno pameti da to sve shvatim. Što mi čovjek govori. A sve u svoje doba. I u kojoj mjeri je on benevolentan. Dakle, on je već odavno... Znate, kada ste mladi, kada proizlazite iz tog nekog art, punk, pop miljeja, onda su vam neke i Oliverove pjesme kao ma šta, ma to je kao zabavna glazba, to mene ne interesira. Tek kasnije, kako se razvijaš kroz život, shvaćaš da neke pjesme ostaju. Neke pjesme postaju tkivo naroda, a neke ne. Neke se zaboravljaju i nikada ne postanu, ne uđu nekako pod kožu narodu. I onda, jasno da je najveće veselje kada ti na koncertu ljudi sa tobom pjevaju pjesmu. Zrinkova pjesma Stranac u noći, recimo. To je i dalje highlight mojih koncerata. Ja mislim da vi imate jednu snimku kada sam se ja tek počeo lagano aktivirati. Ali inače, sada kad ja sa svojim bendom radim Veliki dom sportova ili kada radim Šalatu, kada radim velike prostore, nema. Kada kreće Stranac u noći, tada kreće apsolutno ludilo. Ali ima tu i samo jedan dan. Tu ima... Pa Benzinu smo radili. Pa smo obradili Zamisli život sa Jurom Stublićem. Gdje sam ja bio strašno onako razočaran. Zašto smo je baš tako napravili, a Mato Došen je jasno i tekako znao zašto je nešto napravio. Tako da žalim samo što sam bio malo mlad, premlad da shvatim što mi ti stariji, iskusniji ljudi žele reći. Možemo poslušati par taktova. To je ta kila i po dvije koja se izgubi na koncertu. A neke pjesme su zaista vječne. Da. Poznato je da, to sam čitala u nekim vašim intervjuima, da imate zapravo još uvijek i nakon toliko godina tremu kad izlazite na pozornicu. Kakva je to zapravo vrsta osjećaja kada izlazite pred 2-3 tisuće ljudi u velikim arenama, u dvoranama sportova? Znači, šta se događa da jedan takav verzirani glazbenik, kao što je Massimo Savić, sa takvim glasom, koji ga eto nikad ne izdaje, ipak ima tremu? Gledajte, meni je prišao Boris Horvat, direktor Aquariusa, u kojem sam već 17 godina. I izlazimo u Pulsku arenu iz garderobe i Boris me pogleda i kaže: a, Massimo, šta kažeš? 30 godina karijere u svom rodnom gradu, krcata arena. Šta bi još mogao poželjeti? A ja kažem, možda mali potres ili da nestane struje, da svega toga nema, da pobjegnem. Jer je taj osjećaj izlaska pred jednu količinu, veliku količinu ljudi, a ti ljudi jesu usisavač vaše energije. Sva je pažnja. Zamislite da su oči laseri. I vi u tom trenutku izlazite i 10.000 tih lasera je usmjereno isključivo na vas. Ja to osjećam. I osjećam koliko je opasno i koliko ti energije može potegnuti. I tu moraš ostati u kontroli cijelo vrijeme. Ti moraš proizvesti jedan tsunami emocija, ali koji samo pjeni stalno iznad publike. On ne smije pasti nikad. Jer ako padne, izgubio si taj magic kada publiku imaš u ruci. Tako da taj osjećaj pred izlazak na binu je između apsolutne sreće i agonije. I totalne agonije. Vrlo dobro rečeno. Tako je to u mom slučaju. Jer ja nisam tip čovjeka koji će se pogledati u ogledalo i reći: ti si faca, čovječe, idemo rock and roll, rasturi to. Kak? Ja sam uvijek u velikom strahu. Hoću li opravdati i ovaj puta ono što sam već 1000 puta do sada opravdao?
ali sumnjati u sebe nije loše. Znači da još uvijek poštuješ neke ljude od kojih nekog vraga možeš naučiti. Recimo, Peggy Martinjak je sasvim drugačiji tip autora od Zrinka. Peggy je neko ko jednostavno piše na jedan drugačiji način. Ja sad neću vama elaborirati, preprofesionalno bi sve skupa ispalo da sad krenem govoriti što je baš specifikum Peggy-a, ali ono što je najvažnije u mom slučaju je da je Peggy fermentirao kao kompozitor. Čekao je na prave stvari i pravog interpreta. I kada mi je poslao pjesmu iz jednog pogleda, koja je bila odbijena od nekih veličina, ne, kao nije mi baš, ne, ja sam rekao, ovo je moje. Ovo je moje, Peggy, i ne dam to nikome, a sad ti i ja krećemo raditi na toj pjesmi. Nije ostala onakva kakvu je Peggy predstavio. Tako da smo puno radili na toj pjesmi. Dobri gitara smo snimili i Peggy i ja, jer i Peggy je, osim što je klavijaturist, Peggy je i bubnjar, i basist, i čelist, i violinist, i gitarist. Dakle, kada govorimo o multiinstrumentalistima i pjeva, on svira sve. Nema instrumenta koji Peggy ne svira. Mislim, bar ja još nisam, možda saksofon, ajmo reći, ali i to je počeo učiti svirati. Ne? Tako da, drago mi je što je sudbina tako posložila stvari da je Peggy čekao na mene. Tako da je imao neke bisere predivne koje sam upravo ja bio u prilici pokupiti. Neke zaista od vaših najljepših pjesama. I nadam se oplemeniti. Evo, dok slušam ovu predivnu pjesmu, vratimo se još malo na vaš CV. Interesantno, čuli smo, rođeni ste u Istri. Dakle, u Puli. Kako ste završili kasnije u Italiji pa u Australiji? Mama vam je Talijanka, to je isto vrlo interesantno. Da, gledajte, moj djed i baka su živjeli u Italiji. Moja majka, moje tete, ujaci i tako dalje, oni su svi rođeni u Italiji. Išli u talijanske škole. Kada su čuli da dolaze partizani, ne, propaganda je napravila svoje, jako uplašila domaće stanovništvo, time da će ih ko zna što dočekati, tako da se cijela obitelj preselila u zbjeg, pored Napolija, u jedno mjesto koje se zove Aversa, gdje su bili ti kampovi za izbjeglice iz Istre. A to su u stvari bile ono, sasvim lijepe kuće, svaka obitelj je dobila po jednu kuću itd. Moja majka je rekla, pošto je bilo 9 djece i baka i djed, ne, moja majka je rekla, odjednom mi ostaje cijeli stan potpuno prazan. Nije bila najstarija od djece, ali druga najstarija. Tako da ona već imala svoje zvanje, počela je kao vrlo mlada raditi kao medicinska sestra. Rekli su mi da ću dobiti posao, taman vi odete, meni ostaje stan, ja ću riskirati, ja ću ostati. Vratila se u Istru. Ja ću ostati i ona je ostala, a oni su otišli. Nakon mog rođenja i nakon rastajanja od mog oca, kad sam imao 3 godine, sa 4 godine moje, ona odlučuje ipak slijediti svoje roditelje i odlazimo u Napoli gdje ostajemo 2 godine. Jer joj se tamo nije baš sviđalo, pa smo se vratili u Istru. Pa smo u Istri ostali do negdje moje 11. 12. godine, pa bi ona ipak promijenila, pa je otišla svojim sestrama, jer su 2 sestre tada završile u Australiji. Pa smo otišli kod njenih sestara par godina. Pa bila je hrabra mama, avanturistički. Bila je vrlo hrabra, avanturističkog duha, iako je sa 18 godina imala izljev krvi u mozak, tako da je njena lijeva strana bila u parezi. Bila je stalno oduzeta malo na lijevu stranu, ali i dalje je bila mlada, ona je bila vrlo zgodna žena. I tražila je svoj život. U Australiji joj je bilo dosadno stalno sjediti kod kuće kod sestara. I na prvi ovaj
intervju za posao koji je otišla. Ona postaje guvernanta u jednoj vrlo bogatoj židovskoj kući u Sidniju, u kvartu koji se zove Bellevue Hill, koji je kao Beverly Hills u Los Angelesu. Ne? Tamo isključivo žive ove vrlo, vrlo, vrlo bogate stare australske obitelji. I moja majka kod obitelji Moss postaje šef guvernanta i ona je samo pisala što se nosi od nove robe u kuću, što je otišlo u rashod i bila je šefica posluzi, čistačima i tako dalje. Tako da smo imali jedan predivan stan u okviru te vile. Ne? I ja sam sa svog prozora skakao u bazen. To je bilo moje buđenje pred školu. Predivno, predivno za dijete koje iz nekog Istre socijalizma, došlo. Iz Istre, da. Vratili smo se radi toga jer majka nije mogla podnijeti tu subtropsku klimu radi tog izljeva i tako dalje. Vratili smo se u Istru, ali ja sam ubrzo nakon toga već hitao ka Zagrebu da napravim svoj bend. To je vrlo, vrlo interesantno. Šta vam je donijelo to iskustvo? Naučili ste perfektno, dakle, talijanski i engleski. Talijanski je maternji jezik. Apsolutno. Meni je talijanski isto kao hrvatski. Ja i čitam i pišem na talijanskom najnormalnije, a to radim i na engleskom. Jer sam ja u Engleskoj te dvije godine, u Australiji te dvije godine išao u englesku školu. Ja sam mogao birati da idem u koju god jezičnu grupaciju želim, ali ja sam odabrao englesku školu i to je bila jako, jako dobra odluka. Jer i dan danas mi engleski jako, jako dobro dođe, pogotovo kad radim projekte tipa Sinatra, kad se bavim jazzom, onda mi to lijepo dođe. Jeste li kad razmišljali da talijanski zapravo, koji je vaš maternji jezik, bude i jezik vaših pjesama, s obzirom da je to jedan veliki jezik u glazbi i da mi imamo dakle neke svjetske zvijezde na talijanski. To je daleko veća, kako bi rekla, glazbena industrija i od Hrvatske, neusporedivo. Biti na nekom San Remu. Jeste ikada o tome sanjali? Gledajte, zamislite, objasnit ću vam. Pazite, Italija ima oko 64 miliona stanovnika. Ljudi koji u Italiji imaju status koji ja imam u Hrvatskoj, ti ljudi imaju brodove od svojih 30-40 metara. Oni su ultra starovi koji putuju isključivo privatnim avionima, koji žive životom apsolutnih svjetskih zvijezda. Jer neke od tih pjesama nekad upale i u svijetu. I Erosove pjesme, i Toto Cotugno. I mnogi talijanski izvođači imaju uspjeha, pogotovo u Južnoj Americi. Laura Pausini ima valjda jaču karijeru u Južnoj Americi nego u Italiji. Jasno da sam razmišljao. Ali nisu ni Italijani, znate, onako baš, ne gledaju baš dobrohotno kad im neko ulazi na tržište. Znate, treba biti dio tih unija, treba biti dio talijanskog glazbenog života neko vrijeme. Osim ako nisi ogromna svjetska zvijezda tipa Bublé, Jagger i tako dalje, pa te Italijani trebaju da dođeš u San Remo i da kod njih održavaš koncerte. Ne? Ja jesam razmišljao o tome, ali to je opet druga putovanje priča. Od nule da. Pa dalje. Ja sam kontaktirao ljude, ali ne ide to tek tako. Malo prije smo spominjali Zrinka Tutića i hit Stranac u noći. To je vaš zapravo bio povratak iz te mladosti u neki prvi estradni ešalon, je li tako? Tako je. I ta pjesma je dakle postala ono evergreen. Međutim, za vrijeme Domovinskog rata niste pjevali, to je za vas bilo teško vrijeme, niste se mogli baviti glazbom, čak ste razmišljali o napuštanju glazbe, je li to moguće? Jesam. Jesam. Ja sam se pojavio samo 16. siječnja. Došao sam iz Kopra, jer meni je žena bila trudna u Zadru. I mi smo bili u Zadru kad su padale granate oko nas, kada sam ja skakao na suprugu i da je štitim svojim tijelom. Ako Geller pogodi, nek mene pogodi. Mislim, metak koji leti zrakom zvuči vrlo zlokobno, vrlo, vrlo ružno. Vrlo brzo sam shvatio svu ozbiljnost i katastrofalnost ratovanja. Tako da sam odveo Enicu da rodi u Kopar.
jer sam se bojao da se nešto ne dogodi. Ovi su počeli gađati i bolnice i svašta, rekao, mislim, samo mi još fali da pogode Zadarsku bolnicu. I, ne? Tako da smo otišli u Kopar i nazvao me Zrinko. I kaže, Maks, dođi 16. siječnja, govorka se da bi na taj dan Hrvatska mogla početi biti priznata od zemalja. Počinje, sve počinje. I dođi 16. siječnja, bit će predsjednik Tuđman da u Lisinskom svi zajedno otpjevamo moju domovinu. Tako da imam tu živu izvedbu moje domovine sa svojim kolegama. Imam i sliku gdje smo svi mi na pozornici Lisinskog, gdje je predsjednik Tuđman dolazi rukovati se sa Zrinkom i Rajkom. I tako, bio je jedan divan trenutak, ali ja nisam imao prevelike volje baviti se glazbom, a na televiziji svaki dan gledati kako ljudi ginu. Nisam mogao to povezati u glavi, ta dva svijeta. Tako da sam neko vrijeme bio vrlo izgubljen. Spomenuli ste svoju suprugu koja je također i autor nekih vaših tekstova. Međutim, ona je puno više od toga. Vrlo rado ističete njeno mjesto i zaslugu i u svojoj karijeri i u životu. Gledajte, mislim, mnogo ljudi ne zna da je, recimo, Boginja je tekst moje supruge od Josipe Lisac. Ne? Tako da, Penny i ja smo se upoznali kao, ja kao kompozitor, ona kao tekstopisac. I, međutim, od te prve večeri kada smo se našli kod nje u stanu, mi se nismo razdvajali više. I eto, sada smo jako, jako već dugo zajedno. Estradni život pun je izazova. Je. Zapravo, vrlo su rijetke te priče o skladnim, kako bi rekla, barakovima i vezama na estradi. Što je po vama ključno da bi evo, i u takvom jednom svijetu opstao brak i ljubav? Kod mene je bila stvar izbora. U jednom trenutku je bila stvar izbora. Hoću li s nekim dijeliti svoj život ili neću? Da li će mi supruga biti neko ko će sjediti doma i čekati me da se vratim? Biti neko s kime ja ne dijelim u stvari svoje glazbene trenutke? Ili će biti neko s kim ja to dijelim? Ja sam odlučio sa svojom suprugom dijeliti svoj život. Kad god možemo, smo putovali zajedno. Kad god bi to mogli, mi bi putovali zajedno. I dan danas smo vrlo često zajedno. I kada sam sa suprugom, tada se ja posvećujem, mogu mirno posvetiti izvedbi i poslu. Mnogo mojih kolega misli da se veza na estradi treba kriti. Jer inače će te ljudi prestati slušati i tako dalje. Ženske obožavateljice. Da, obožavateljice. Ne, to uopće nije istina. Ti od publike... Ono što trebaš od publike je poštovanje. A poštovanje ćeš dobiti ako si normalna, dobra osoba u koju se neko može ugledati. U smislu, jer ja sam stvarno na lutriji odavno dobio. To uvijek govorim. Moja supruga je moj životni dobitak na lutriji. Jer na svu sreću mi se slažemo dan danas. Mi dan danas znamo po cijele noći blebetati, gledati filmove. Dan danas izlazimo zajedno na rođendane, na partije, provodimo se. Jedino smo imali nedavno jednu vrlo, vrlo tešku situaciju gdje nam je praktički stup obitelji otišao, a to je majka moje supruge, je vrlo naglo otišla na drugi svijet i to nas je onako jako, jako pogodilo. Ali evo, prije par dana sam uspio suprugu nagovoriti da odemo na dečakov rođendan. Da. A to je život, jednostavno tako stvari funkcioniraju u našim životima. Tako, posloži, ali ja imam sreće u nekim stvarima. U životu treba imati sreće. Neki kažu da se sreća zaslužuje. Ja o tome ne mogu govoriti, ali znam da nastojim činiti dobro, jer vjerujem da postoji balans. Ja vjerujem da postoji balans. Ako činiš dobro, ma nešto će ti se i vratiti. Možda. A ako se ne vrati, bar si učinio, ostavio nešto dobro iza sebe.
Imamo u našoj emisiji rubriku Dvogled. Dva nekako bliska prijatelja i čovjeka iz neke najbliže okoline vaše, koji ne moraju biti nužno iz svijeta i miljeja u kom se krećete, govore o vama. Jedna vaša prijateljica, jedan vaš prijatelj, pa ćemo pogledati i onda ćemo prokomentirati. Baš me zanima. Sad. Masino sam ja upoznao prije jedno 6-7 godina. To je bilo prijateljstvo na prvi pogled. Bilo je, ops, napokon neko različiti. On je odstupao od sveg onog klišeiziranog što zvijezda njegove razine, on stvarno je zvijezda, bi trebala predstavljati u nekom svakodnevnom životu. Najkraće rečeno, spojila nas je ljubav prema životinjama. I to je bilo vrlo spontano, dali smo ruke, družili se s našim ljubimcima, to je Mango bokser i bokserica Bela. Ta jedna ležernost i jedna iskrenost odmah me zaista ugodno iznenadila. On je jedna sofisticirana umjetnička duša s kojom se može vrlo jednostavno i lako raditi bilo šta. Topao, iskren, pomoći će vam što god to bilo, ako to može. Masimo je kao prijatelj upravo onakav kakav bi brat kojeg nemam trebao biti. Masimo je izvana kao četiri sastavna životna elementa, vatra, voda, zemlja i vjetar. Kao vjetar, dinamika, snaga, jaka ekspresija. Usprkos dušama si. A iznutra je čista esencija ljubavi. Kao povjetarac. Pun emocija, topao. Zna živcirati kada mu emocija prevlada razum. Masimo je toliko rijetko čestit da bi svoje čestitosti i svog altruizma emotivno promijenio sve ono što ne valja, što ne ide. Zna živcirati kad uoči nešto vrlo zanimljivo, a prijatelji nešto rade ili o nečem pričaju. On će kao dijete apsolutno zaokupiti pažnju i reći, ljudi, ovo morate vidjeti. Divim se njegovoj lakoći praštanja. Njegovoj energiji. Njegova meni najdraža pjesma je Samo jedan dan. Dodirni me slučajno. Dodirni me slučajno. Masimova najveća ljubav nakon glazbe jest obitelj. Masimova najveća ljubav poslije Enije glazba. U slobodno vrijeme Masimo se igra s Mangom, šeta ili čita. U slobodno vrijeme on najradije ne radi ništa. Ne podnosi tri stvari. Arogantne ljude, toplo pivo i preveliku temperaturu zraka. Ne podnosi upravo to ništa prije svakog koncerta. Kad istinski poludi, jako glasno reagira, gestikulira i stane dugo argumentirati svoj stav i svoju reakciju. Kad istinski poludi ne vrijedi za Masima, on nikad istinski ne poludi. Da mu netko uzme lepezu, ako bi to bio netko iz poznatog okruženja, bio bi ljut. Ali, kad bi to bilo negdje gdje je okruženje drugačije. On bi uzeo drugu, jer ih naprosto ima više nekoliko. Duet njegova života nesumnjivo bi bio Bowie. Bio bi sa mnom da ja znam pjevati. Kad bi Masimo bio lik iz Srtića, to bi bila ptica trkačica. Masimo bi apsolutno sigurno bio Geppetto, jer bi svakom nastojao skratiti nos koji raste. Masimo je uvijek u svom filmu. I taj film se zove Matrix. Život je muzika. Glumio bi ga Keanu Reeves. Gary Oldman, kojem se divi kao karakternom glumcu, ali i kao prijatelju Davida Bowie. Posljednja rečenica u tom filmu bila bi, napokon sam se probudio. Bila bi živjeli. Evo, vidjeli ste Masimo. O, raznježilo me to. Stvarno me raznježilo. Prijatelji vas jako vole. Riječ je o jednom našem vrhunskom neurokirurgu. Tako je. Robertu Saftiću. Tako i vaša prijateljica, ona je stručnjak za marketing. Tako je, da. Da, Vlatka je
Vlatka je tako jedna draga duša. Ima dvije čeri. Ja sam se najprije upoznao sa Mateom, sa jednom od čeri Vlatke, onda sa Iris, jer smo se sretali u parku sa psima. Ne? I kako su, ako su psi okej, ako se vole družiti, onda tu krene i neka komunikacija. I jednostavno je spontano krenulo jedno prijateljstvo. Kad sam Vlatku upoznao, odmah sam vidio da se radi o jednom intelektualcu koja je poliglot, koja je vodila mnogo firmi i dan danas je uključena u razno razne poslove tipa asfaltiranje tog i tog aerodroma. Dakle, ne ceste, nego posebne površine. Time se ona bavi. A moj Robi Saftić, doktor Robi je... Jedan od vrhunskih svjetskih, dakle, stručnjaka u svom poslu. Moramo reći. Uh-huh. Dakle, to je čovjek koji je krenuo minimalno invazivno operirati kralježnice. Ne? Uh-huh. I tako smo se i upoznali. Radi mog problema sa kralježnicom. Međutim, odmah je krenulo jedna komunikacija je krenula odmah na ti. Bez onog pristojnog na vi nekoliko dana, pa se prelazi polako na ti. Ono kao, di si friend, i od tada smo ono, bukvalno vrlo, vrlo bliski prijatelji, koji znaju tajne jedni od drugima. I nisam očekivao da ćete ih uspjeti uopće uhvatiti, pogotovo doktora Saftića koji predaje po cijelom svijetu, mislim, na svoju tehniku operiranja. Ali jasno da mi imponira poznavati ljude koji su vrhunski stručnjaci svoga posla. Jer smatram da smo tu negdje na istoj liniji, želimo perfektan rezultat. Njegov posao je jasno mnogo, mnogo ozbiljniji. O njegovom duhovnom stanju, o njegovim rukama, ovise životi, ovise živci, ekstremiteti i tako dalje. Tako da, drago mi je da su i Vlatka i Robi uspješni u svome poslu i da su sretni, da imaju svoju dječicu i uživaju fino. Tako je. Evo, sada je vrlo aktualno, za par tjedana kreće još jedan novi projekt vaš. Imate par koncerata u Gavelli. To je jedan poseban, pomalo komoran prostor. Zašto baš teatar Gavella? Znači, riječ je o jednom ciklusu koncerata. Kako ste se zapravo odlučili, budući da možete napuniti bilo koju dvoranu u Zagrebu? Tako je. Znate, Tončica, mene su u životu nekoliko puta otkrivali. Zaboravljali pa otkrivali, ne? Tako su me otkrili opet kada je bio koncert posvećen pjesmama Arsena Dedića u Opatiji, gdje sam ja pjevao Ne plači. I onda se svima strašno dopala ta izvedba. Pa se onda svima strašno dopala izvedba kad sam bio na sličnom koncertu Zdenka Runjića. Pa je... Koju ste Runjića upjevali? Ostavljam te samu. O, pa to je jedna od... Onako, najjačih ikad. Da, mada sam kasnije na albumu snimio Stine. Ne ostavljam te sam. Ali onda se dogodio jedan koncert posvećen, ja mislim da je bio Zlatna ploča ili nešto. Gibboni nije mogao doći. I neko je trebao sa Oliverom otpjevati Oprosti, ne? I... Ko će nego ja, ne, Max, ajde uleti. Ja sam se tek vratio s neke Dore ili nečega u Zagreb, spustio torbe i Zrinko me zove, kaže, moraš odmah sad krenuti opet nazad, jer Džibo ne može doći. Daj, otpjevaj ti sa Oliverom umjesto Džibe. Tako da su se skupile neke pjesme i na jednom partiju, Boris iz Akvariusa i ja, praktički istovremeno dođemo na ideju, ajmo napraviti album obrada, album pjesama koje kao meni puno, puno znače i napraviti to na moj način. To je Vještina. Tako je. I događa se album Vještina u koji se uključuje i Šajeta sa odabirom pjesama, jer Šajeta ima ogromno znanje minulih vremena.
Popeskić kao aranžer tu uspjeva pronaći zvuk koji bi trebao biti nositelj tog albuma. Tako da je sada već 15 godina od albuma Vještina, kome sam ja jako, jako dužan. Jer taj album je mene opet vratio na neke pijedestale naše scene. I pošto je prošlo 15 godina od izlaska tog albuma, zahvaljujem se sudbini i tom albumu na taj način što ću imati jedno 9 koncerata gdje ću svirati Vještinu, ali sa glazbenicima sa kojima sam snimao Vještinu, a to je Elvis Stanić na gitarama, Henry Radanović na basu, Ivan Ivo Popeskić na klavijaturama i ja isto na gitarama. I ja ću pjevati, i oni će pjevati nešto bekove i kao što možete primijetiti, nema bubnja. Nema ritma. Ići ćemo na jedan sasvim drugačiji zvuk. Probe kreću vrlo skoro. Biće vrlo, vrlo intenzivne. Tako da budemo svježi za te koncerte. Jedna od pjesama koje su također obilježile vašu karijeru je Suze nam stale na put. Ta pjesma je bila čak i rekorder na vrhu HR Top 40. Koliko tjedana? Ja mislim da ona najprije bila 18 tjedana prva, onda je jedan tjedan pala na drugo mjesto, onda je još 7 tjedana bila, ja mislim, prva na tom mjestu. Dakle, mislim, to je nevjerojatan uspjeh. Nevjerojatan uspjeh. I nismo mislili da će nam se opet dogoditi tako jaka pjesma kao Iz jednog pogleda. Jel osjetite vi kad imate hit? Kad će nešto proraditi? To smo osjetili, Peggy i ja, od svih pjesama na kojima smo radili, samo za ovu pjesmu. Sa Suze nam stale na put, smo stali u jednom trenutku snimanja i rekli, ovo će biti hit. Ovo je to. Ako ovo nije to, onda mi nismo ti koji jesmo. Onda mi ne znamo ništa. Ako ovo nije to, i bilo je. Bilo je, bilo je. Ta je pjesma oznaka jednog perioda života. I to jaka. Vi ste svoje porane najčešće dobivali za najbolje muške izvedbe, je li tako? Jesam. To je jedna i od ovih pjesama. Je, i za suradnju sam dobio. Mislim da sam 10 porina dobio za vokalnu izvedbu. Tako da koliko vam znači te nagrade? Šta one zapravo predstavljaju? Ma jako, kako da mi ne znači? Kako da mi ne znači? Ja se sjećam kad smo sjedili sa Oliverom i njegovom suprugom za stolom u Rijeci i Oliver mi kaže, od svih nagrada porin za pjevanje, to je ono što ja cijenim i to je ono što ja čekam. Ostalo me uopće ne zanima. Za aranžman, za pjesmu godine, za od njega to ništa ne interesira. Ali za vokal, do toga je držao. Ako je neko zavrijedio porne, to je Oliver. Pa ako Oliver drži do toga, moram i ja. Absolutno. Moram, jer kada ti najbolji kaže dobro si mali to napravi, a onda to je. Evo, spomenuli ste Olivera koji je bio uzor i mnogima i mentor. Vi ste sada u našem Voice-u koji je jedan od najprestižnijih projekata Hrvatske televizije koji kreće evo za par tjedana. U prilici vidjeti puno i čut puno mladih ljudi, prije svega čut. Kad dođe mladi čovjek od 23 godine i čujete taj glas, možete li se vratiti u te svoje godine i zapravo prepoznat ko je taj ko će trajati tako dugo, ko zaslužuje zapravo pobjedu i priliku? Kakav je to uopće posao mentora? Ja to mogu prepoznati. Po čemu najviše? Po energiji. Po energiji. Po karizmi. Da li osoba svojom karizmom puni prostor? Da li je bina pusta kada se neko nalazi na bini ili je bina puna? To ovisi od osobe do osobe. Ako je osoba jake energije, ne fali ništa na bini. Ako osoba ima slabu energiju, bina je pusta i čovjek se na bini osjeća uplašeno. Ali, bez obzira na glas. Bez obzira na glas. Radi se i o volji. Znate, imate ljudi koji jako dobro pjevaju, ali baviti se glazbom zahtjeva puno i odricanja. Puno, puno, puno rada. To nije lagani posao. To treba jako, jako voljeti i tome treba biti posvećen.
To je tvoja vokacija, to je tvoj poziv, to nije posao, to je vjera. To je vjera. Ali htio sam reći, najdraže mi je u Vojsu što radim sa mojim starim prijateljem Gopcem, sa Vanom, koje je vrlo, vrlo elokventno i drago biće, i sa Ivanom Dečakom. Dakle, kada smo pričali o Porinima, dobivao sam dosta Porine i za suradnje. Pa sam sa Meritasicama dobio za Odjednom ti. Sa dragim friendom Belanom za Zar više nema nas. A Nama se nikud ne žuri je napisao Ivan. I to je bio šesti, valjda, pokušaj njegovoga pisanja za mene. Ali je Ivanova, jedna od Ivanovih glavnih karakteristika je jaka upornost. Evo, Massimo, došli smo lagano i do kraja. Uživat ćemo i oni koji imaju kartu u koncertima u Gavelu, u Zagrebu. Uživat ćemo, sigurno smo, i u Vojsu, koji će sigurno donijeti fenomenalne mlade glazbenike, ali i ništa manje zanimljive komentare vrhunskih mentora. A za kraj ćemo pogledati vaš novi spot. To je prije par dana bila premijera. Tako. I evo premijerno na Hrvatskoj televiziji, Jedan potez previše. O kakvoj pjesmi se radi? Napisao ju je Sandro Bastiančić. Sandro je meni napisao nekoliko predivnih pjesama. Tišinu je napisao također Sandro Bastiančić. Ovdje je Gonzo režirao. Gonzo i ja smo htjeli staviti akcent na Kino Europa. Mi smo valjda posljednje kamere koje su ušle u Kino Europa. Mislim da je bio zadnji dan. Prije renoviranja. Prije ulaska radova. I strašno mi je drago da su nam iz Društva filmskih radnika, čini mi se, dopustili korištenje nekih scena iz značajnih hrvatskih filmova, prijašnjih u crno-bijeloj tehnici, tako da puno, puno im hvala na tome. Meni je jako, jako lijepi spot. Spot puno govori, ali najviše govori i o tim trenucima kada trebamo pripaziti kada jedna gesta ili potez može biti malo previše u jednom odnosu koji se tek treba razviti. Tako da treba polako sa ljubavi i sa tim stvarima, treba tome nježno pristupiti. Massimo, hvala na ovom izuzetno zanimljivom razgovoru. Hvala što ste s nama podijelili svoje emocije i razmišljanja. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju u svom filmu. Naš gost je bio pjevač i glazbenik Massimo Savić. Budite s nama ponovo utorak u isto vrijeme. Uživajmo u spotu.
više i teško nam je vratiti se tamo gdje smo sastali.